Ispred nas je uređenje kuhinje u novogradnji. Instalacije su već postavljene tako da ćemo im se prilagoditi. Ovdje imamo više mogućnosti uređenja. Dakle, možemo napraviti linijsku kuhinju, kuhinju u L i čak kuhinju u U. Ajmo prvo krenuti sa izmjerom. Za uređenje kuhinje na raspolaganju nam je 10 kvadrata, plus gotovo 3 kvadrata za malo gospodarstvo, savršeno za stvaranje funkcionalnog i estetski ugodnog prostora. Iako imamo nekoliko opcija za tlocrtno rješenje ove kuhinje, prvi prijedlog bit će kuhinja U oblika, kako bi se prostor maksimalno iskoristio. Prilagođavamo se i izvodima koje je predvidio investitor, pa ćemo na jedan zid smjestiti gotovo sve aparate osim ploče za kuhanje, koja će biti na središnjem dijelu. Poluotok, baš kao i preostali gornji elementi, rezervirani su za prostor za skladištenje. Osim toga, otok će poslužiti kao dodatna radna površina. Jedino što nam nedostaje su dodatni izvodi struje za LED rasvjetu, koju ćemo integrirati u gornje elemente i staklenu vitrinu. Klijenti su se složili da je ovaj prijedlog tlocrtnog rješenja najbolja opcija, pa možemo krenuti i s izradom vizualizacija, a predložit ćemo dvije opcije. Prva je kombinacija sivih nijansi i radne ploče i zidne obloge u dekoru mramora i to onog dominantnog. U drugoj opciji predlažemo također neutralne nijanse, ali iz nešto zagasitije i tamnije palete. I u toj varijanti radna ploča i zidna obloga bile bi u dekoru mramora, ali nešto suptilnije. Iako su obje opcije fantastične, klijentima se više svidjela druga varijanta. Odlučili su se za tamnije, sofisticirane nijanse koje daju kuhinji luksuzan izgled, a dodatak staklene vitrine na zidu sa skrivenim revizijama prava je zvijezda. Htjela bi ti pokazati jednu jako zanimljivu kuhinju koju smo isprojektirali. Naravno, uvijek mi dobro dođe tvoja pomoć sa savjetima oko materijala. Vrlo rado, a velim po ovom renderima vidim da će biti stvarno interesantno. Tako je, u stvari sam zamislila da bude u nekakvim smeđim tonovima. Još uvijek nisam odlučila koju vrstu laminama ćemo staviti, ali svakako bi išla na laminam. I ovaj gornji dio bi, evo sad ću ti malo zoomirati, vidiš, bilo u stvari kao letvice. Izgleda kao letvice koje su sad vrlo trendy i moderne. A kuhinja se radi cijela iz lakiranog medijapana, znači to se može napraviti tako da se iz freza, hrvatski rečeno, ili iz gloda u medijapanu, stvarno doslovce male letvice, to se onda polakira i to će stvarno jako dobro izgledati. Lakiranjem naravski možete izabrati nijansu baš koju želite, jer stvarno ima skoro 1000 tih RAL tonova. Sljedeće što vidim, znači planirate keramičku ploču, laminam, koja će ići i na zid i u sudoper, što je jako, jako zgodno, a opet zgodna je ova ideja, znači napravit će se sudoper, bokovi, stranice sudopera od keramike, a dno će biti od inoksa, što će dati izuzetnu izdržljivost, otpornost i sve na vruću vodu, na sve drugo, a opet će lijepo izgledati. A s druge strane je lakše za održavanje, zato što se ne vide nikakve packice, to će izgledati sjajno. I ovdje sa strane imamo ovu vitrinu koju smo isto napravili, to isto radimo po mjeri, tako da će to podići cijelu priču. U stvari kad se ulazi u kuhinju, dočekate prvo ta prekrasna vitrina. Vitrina sa tamnim staklom i okvirima je stvarno jako dobro. Jedva čekam da vidiš final. Da idemo u život. Da. Nakon nekoliko dana vrijeme je za montažu. Materijali su stigli, stolarski tim je spreman i kuhinja će uskoro zasjati u svom punom sjaju. Ispred nas je puno posla, ali vjerujem da će se svaki korak isplatiti. Ovaj projekt zaista mi je poseban. Klijentima smo pružili prostor koji je istovremeno funkcionalan, ali i pravi vizualni doživljaj. Svaka komponenta od odabira materijala pa sve do završnih detalja u ovoj kuhinji čini je ne samo modernom, već i luksuznom. Priprema hrane u ovakvom prostoru zasigurno će biti pravi užitak.